Zvijezde na nebu nam se čine mirovne, statične, ali su u većem i snažnijem stanju pokreta od ostalih nebeskih tijela. Slično tome i planete su u pokretu, ali je vrijeme provedeno hodom po njihovoj površini iskustvo mirovanja, odnosno statičnosti. Upravo tako, čovjek je sposoban da zagrne mirovanje plaštom pokretnosti i da zagrne pokretnost plaštom mirovanja. Kao vajar koji oblikuje suđe i kao lovac koji vlada svojom lovinom na najvrsniji mogući način. Bosansko bajanstvo, treći spis. Mističke promisli i moralno-filozofski put za duh, razum i tijelo. Bismillahirrahmanirrahim. Uvodna riječ u treći spis, čija je prvotna pojava haos, središnja red, a kraj sakralni. Osjećam voljenu, njenu čehru, auru na licu svome. Budim se iz dvije budne snivenosti što ih podijelih s njom. O prostranstva visoka raskrilja, krošnji ovog i onog svijeta, počujte i svjedocima budite. Malena je granica između vas, o svjetovi i maleni smo mi u vama. Počuj Bože, kroz ogrtače haosa kiti ovaj spis i pojme iz česme tvoga zanosa. Neka red bude jezgrom onoga što piše. Budim se iz dvaju stanja budnih snivenosti. Jučer sam se osvijestio nakon što sam s voljenom iz međusvijeta bio tajno učahuren u ogledu mitske rijeke koja je zauzela dva naličja, Bosoru i Bosnu. Bosoru je spomenuo jedan od spisatelja 20. vijeka našeg naroda, Nedžad Ibrešimović, pišući o Gursuzu koji se vjeri Bosorom krajem romana nakon težeg razdoblja života. Bosnu poznajemo, pa ne moram ni dalje govoriti, jer ona je zemaljska matica naše narodnosti, čiji duh izvire u našim bićima. Ali sam osjetio šapat i govor voljene, te snažan zagrljaj u prvoj snivenosti, u čahurenju rijeka Bosne i Bosore. Iz prve snivenosti vidjeh da se budim na plavome polju i da sam vitez u crnome oklopu. Sjedim i mirujem, udišem zrak u svijetu učahurenja mene i voljene. To je bio red našeg učahurenja. Potom današnjim danom, nakon jučerašnjeg, 2024. po rođenju Hrista, Isija a.s., 5. u 11. mjesecu, osjetih i drugu snivenost. Zagubih se u tajanstvu voljene, opet što me odvede u drugu snivenost. U drugoj snivenosti sam je snažno držao i osjetio metež njene uzrujanosti. Probudih se, a na glavi sam osjetio blagoslov i otisak njene čehre, odnosno aure, na mojoj čehri, odnosno auri. Cijelim tijelom je prošla stihija njenog kova i osjetio sam je nad sobom nasmijanu. To je bio haos našeg učahurenja. Ove spise prati i posmatra njen duh, a u žilama ovih spisa su jek i glas njene zagubljenosti, čiji zov zapisuje. Kako bi se obrazac njene slike uzdigao u njenoj suštini na danu sudnje. Čovjek i nebeske pojave. Svako stanje i osjećaj vrši uticaj na cjelovitost bića. Cjelovitost bića u zdravom i dosljednom, to jeste kontinuiranom prolasku kroz različita cjelovita stanja, utječe i na svaki dio bića, česticu i veću jedinicu tijela i duha. Središte bića, srce, potom vrh bića, potom životni kov, stomak i spolnost, te duševni kov, stalež i posjedovanje. Bogatstva, zemlje, saradnika i podanika zajednički pospješuju probojnost duše u tvarni svijet iz njene učahurene tjelesnosti, odnosno fizikalnosti. S druge strane, duh pospješuje probojnost duše u svijet smislenog, značajnog i svega što postoji, a istodobno nije tvarno. Ipak, filozofi se po tome razlikuju, pa neki vjeruju da su i sve predodžbe o bestvarnom u čovjeku na nekom stepenu tvarnih stvarnosti. U tom vidu, onda neka se neprobojnost duše u svijet smislenog odnosi na neprobojnost duše u svijet svega što ukazuje na smisleno i nedokučivo. A otvaruje se, ne ostvaruje, već otvaruje kao ozračenje netvarne stvarnosti.
Prostim riječima neka su misli, stanja, mašta, priviđenja, ukazi, odnosno vizije, snovi i iskustva otvarene, odnosno materializirane pojave za koje zbunjeni sami sobom mislimo da nisu tvarne, da su nematerijalne. Na posljedku sve što Bog zna, u njegovom znanju kao sadržaj njegovog znanja nije tvarno, jer njegovo znanje je jedno, ali sveobuhvatno. Kao što mu je moć jedna, ali sveobuhvatna, i volja jedna, ali sveobuhvatna. Kako to navodi Kur'an, Allahu samed, Bog je apsolutan. Ako ima nešto stvorivo, a ne tvarno, onda to mogu biti pojave promjene, iako su one određene tvarnim mijenama izništavila ubivanje, te iz prijašnjeg stanja u sadašnje koje može, a i ne mora najaviti buduće stanje. Zbog ovisnosti promjenjivosti o tjelesnim, odnosno fizičkim pojavama, mnogi su mudroslovi poput Al-Gazela govorili da je samo Bog taj koji postoji bez tvari, odnosno materije. S obzirom na sve to, čovjek je ogledalo neba. Nisu, po mome pogledu, drevni narodi vidjeli oblike i naličja ljudskih, životinjskih i tvarnih vrsta, uobličenja i različitih pojava na nebu samo iz razloga što su sebe prepoznali na nebu, iako u tome ima istine. Zapravo je, koliko shvatam, stvarnost svega u suprotnome smjeru. Vidjeći na nebu vrsne oblike koji ih podsjećaju na same sebe, oni su shvatili da je raspored duše, uma, duha i tijela u sebi jednak ili podložan primjerima poretka na nebu. Otud i dolazi uzrečica kako na nebu, tako i na zemlji. Metež u manifestu neba. Tom spoznajom neka mi je pojavnost haosa u meni svjedokom da je čovjekova mijena između stanja brza i hitra, te da se proteže kroz njegova tkiva, mišićnu masu, duh i um. Čovjekova sposobnost da iz stanja sna uđe u stanje budnosti je najveći dokaz tome. Hitra promjena iz snažnog, intenzivnog mirovanja u snažan, intenzivan pokret je svjedočanstvo njegove vlasti nad samim sobom. Samim tim je čovjek koji upravlja svojim mirovanjima i svojim pokretnostima u prednosti nad onim čovjekom kojim ona upravljaju. Jer je time ustrojio svoj um nalik nebu, nad njim u kojem su mirovanje i pokretnost pojavnosti reda i haosa satkani u pojavi Božije prevlasti nebom, što uključuje njegovu pojedinačnu prevlast i opću prevlast, iako je na suženoj razini svaka pojava razdjeljiva na jedinice tvari. Nasuprot tome, vida smo da postoje suštine, te da Bog njima vlada cjelovito, te njihovim dijelovima i njihovim najmanjim jedinicama, od najbliže do najdalje i najsitnije razine djeljivosti. Bog, moj gospodar, čiji sam rob, vlada svime. Zvijezde na nebu nam se čine mirovne, statične, ali su u većem i snažnijem stanju pokreta od ostalih nebeskih tijela. Slično tome planete su u pokretu, ali je vrijeme provedeno hodom po njihovoj površini iskustvo mirovanja, odnosno statičnosti. Upravo tako, čovjek je sposoban da zagrne mirovanje plaštom pokretnosti i da zagrne pokretnost plaštom mirovanja. Kao vajar koji oblikuje suđe i kao lovac koji vlada svojom lovinom na najvrsniji mogući način. Kao govornik čije mijene govora dopiru do sviju, a čuvaju njegovu udaljenost od mase i ličnost sigurnom. Kao tigar koji skače u pokret nakon varljivog stanja mirovanja kako bi osigurao svoj lov. Takav je i jedan zanosan dio ljudskoga života, koji podrazumijeva i čovjekovu vrsnu snagu da se suprotstavi neprijatelju koji želi da ugrozi njegov moral, mir i sigurnost. On umije da se brani duhom, tijelom i umom, a vrsnost nebeske dvojakosti mirovanja i pokretnosti je temelj za pojavu njegove odbrambene i nadahnute snage. Braneći sebe od samoga sebe on postaje pobjednik, bajan svoje duše i odrećući se potrebe da vlada drugima ili da prihvati vlast drugih nad njim, on se oslobađa od vlastodržačkog prostranstva, ljudskih umijeća i pogleda, te sebe pokorava samo svome gospodaru Bogu, koji ga je stvorio u utrobi majke i vajao glinom, prašinom, vodom, zemljom i svim elementima svijeta od praiskona kada Adama stvori na svom liku i kada ga nadahnu duhom svojim. Neka mi Bog oprosti. Vrstan čovjek ne koristi svoju moć da potčini druge, već da ih uzdigne i jednači se samim sobom.
te time stvara društvo koje brani čast svakog pojedinca i oprašta grijehe koliko zdrav razum i osjećaj dozvoljavaju. Jer i na nebu zvijezda padalica pronalazi svoje mjesto i iz jednog oblika tvarnosti se vraća u drugi oblik, dok ne postaje većim dijelom neke planete ili zvijezde koja će pojiti svoje nebesko jato milijardama godina.